ovdje u Splitu se organizira konferencija o centrima izvrsnosti, o obrazovanju kao ključ gospodarskog i društvenog napretka. Znači, cilj je ove konferencije gdje ćemo imati predstavnike Splitsko-dalmatinske županije i Slavonsko-baranjske i Zadra, koji će čak i predstavnike iz Bosne i Hercegovine, gdje ćemo ukazati koliko se je potrebno da Republika Hrvatska kroz centre izvrsnosti radi sa mladim darovitim učenicima i koliko još možemo učiniti i kroz evropska sredstva da bi se svi oni koji će u budućnosti Republiku Hrvatsku voditi ka putu tehnološkog napretka i korištenju svih fondova koji su omogućeni, znači fond nove generacije je ključna poruka za mlade da ostaju ovdje i da ove krajeve, bez obzira gdje žive, znači bilo to i na udaljenim otocima ili u Dalmaciji ili u Slavoniji, Baranji, znači bez obzira na to jesu li i logistički izolirani, da se može i kroz evropske fondove koristiti i čitav njihov potencijal razviti za dobrobit Republike Hrvatske.